Gospodine Maretić, pri kraju smo još jedne tekuće godine i vi kao čovjek koji zapravo vodite ovaj mali dalmatinski kraj, što bi posebno izdvojili u 2016. od onih zacrtanih planova koje ste imali? Pa evo, na kraju godine uvijek kaže se moglo se više i bolje, ali ja mislim da sam zadovoljan s obzirom na radove koji se sada radi u općini Dicmo i koje evo sad i ovih dana i neke i kreću ponovo, a i neke smo i u cijelosti završili. U prvom redu, evo, spomenut ću ovu rekonstrukciju državne ceste D1. Rekonstrukcija se radi u dužini od 1,2 km. Iznos investicije je nešto manje od 8 milijuna kuna, ali kad pogledamo i otkup zemljišta, onda se to penje više od 10 milijuna kuna. Po prvi puta će biti postavljeni i semafori na 2 raskrižja, nova ugibališta za autobuse, postavit ćemo i nove autobusne čekaonice, nova rasvjeta, jedna nova cesta uz ovu državnu cestu koja se isto gradi uz ovo novo naselje, i tako da mogu reći da sam sretan i zadovoljan što smo uspjeli tu investiciju nakon dugo godina dovesti u općinu Dicmo. Samo ste 10 minuta vožnje do Splita, najjačeg turističkog područja. Kako vidite te prednosti blizine toga grada? Možete li vidjeti nekakvi budući turistički razvoj Dicmanskog područja? A točno, mi nastavljamo i dalje ovu rekonstrukciju državne ceste i u dogovoru sa ministrom Butkovićem i predsjednikom uprave Hrvatskih cesta. Ja se nadam da ćemo nastaviti dalje ovu rekonstrukciju do naselja Butige i do gospodarske zone Kukuzovac. To je sve preduvjet da bi mi imali brži prolaz, odnosno da bi došli brže do mora, do Splita i brže do naše autoceste. Normalno je kad si blizu velikog grada, onda sigurno da i turističke ponuda može biti puno bolja. Dakle, postoje već područja u zaleđu Dalmatinske Zagore koja su zaživjela što se tiče oživljavanja ruralnog turizma, kamene kuće, bazeni. Je li imali naznaka da i Dicmo može ponuditi takvu vid turizma? Pa mi već nekoliko godina sigurno da u Dicmu ima oko 30 objekata koji imaju bazene i kuće za odmor, i to je svakim danom, odnosno svake godine sve to više. Što se tiče gospodarske zone, ona je jedna od onih koja je na dobroj razini izrealizirana. Kakve su vam nove informacije? Pa gledajte, naša zona je jezgro našeg razvitka, tu je nešto više od 500 zaposlenih, ističem tu jednu veliku tvrtku Končar koja je jedno vrijeme zapošljavala više od 200 radnika. Ulažemo zajedno, odnosno uz pomoć naše županije, i koristim prigodu da zahvalim našem županu, gospodinu Zlatku Ževrnji, i sad je počinju radovi na izgradnji infrastrukture jednog dijela naše zone, nešto manje od 2 milijuna kuna je investicija, zajednički to radi županija i općina Dicmo. Mi smo do sada uložili preko 30 milijuna kuna u gospodarsku zonu u Dicmu. Imate li informacije, gospodin Maretić, da se ljudi sve više i više odlučuju živjeti pola sata od obale pa i u vašem kraju? Ima li mladih ljudi koji žele se možda nastaniti na ovom području? Nažalost, općina nema vlasništva nad zemljom koju bi mi koristili za izgradnju obiteljskih kuća. Većinom je to u privatnom vlasništvu. Za sada imamo informacije više od 30 obitelji ljudi koji nemaju nikakvih dodirnih točaka sa Dicmom, uzeli su ovdje i napravili su obiteljske kuće i njihova djeca ide u našu školu. To znači da je ovo izuzetno lijep i privlačan kraj za obiteljsko življenje i udomljavanje. Pa sigurno da je ovdje puno jeftinije uzeti zemljište i napraviti obiteljsku kuću, a ta blizina Splita gdje ljudi ili nađu posao u našoj gospodarskoj zoni koju smo malo prije spomenuli ili u gradu Splitu. Imate i osnovnu školu, športske terene, brinete o mladim ljudima. Kako gledate i na kulturni razvoj ovog kraja?
Pa evo kad ste spomenuli školu, u našu školu pohađa nešto više od 300 učenika. Sutra počinju radovi na izgradnji nove područne škole u naselju Krušvar. I zato sam sretan i zadovoljan. Uz pomoć opet županije vrijednost radova je negdje više od 1.800.000 kuna. Normalno da općina podržava i ove kulturne sadržaje. Imamo kulturno-umjetničko društvo Dicmo i za sada ja sam zadovoljan i općina je u cijelosti financira. Kakvi su vam planovi u daljnjem razvitku općine u narednoj godini? Pa ovo što sam rekao, to je nastavak rekonstrukcije državne ceste, nastavak izgradnje infrastrukture u našoj gospodarskoj zoni, izgradnja i rekonstrukcija županijskih cesta kroz naselje Osoje i naselje Krušvar. Isto tako planiramo širiti groblje. Nedavno smo otvorili mrtvačnicu, novu mrtvačnicu u Dicmu. Isto tako planiramo širiti groblje i u naselju Krušvar. Uz pomoć, ja se nadam, i sredstvima iz EU fondova da ćemo napraviti novi dječji vrtić, vrijednost investicije nešto više od 4.300.000 kuna. Mi smo do sada uložili preko 1 milijun kuna. Slušajući, čeka vas pune ruke posla. Kakva su vaša razmišljanja u adventsko vrijeme? Pa evo, ja želim svim svojim sugrađanima, odnosno mještanima Dicma, sretan Božić i blagoslovljenu novu 2017. godinu.